Hvaljen Isusi Marija, kako bi se što bolje pripremili za sakrament svete ispovjedi, kroz ovu korizmu molit ćemo devetnicu meditacijom o ranama koje smo zadali svojim bližnjima kroz Isusovu muku na Kalvariji i molit ćemo za iscjeljenje tih rana. Sve što nam Duh Sveti otkrije kroz ovu devetnicu zapisivat ćemo na papir i sa sobom ga ponijeti na uskršnju ispovjed. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molitva Duhu Svetom. Duše Sveti, Ti si Bog. Slavim Te jer si svet i zahvaljujem Ti što si prisutan u mom srcu. Hvala Ti što djeluješ u mom životu. Vodio si me k spasenju, obnovio si moj mrtvi duh, te otvorio moje oči da vidim istinu. Hvala Ti. Pomogni mi da Te jasnije vidim, te prepoznam Tvoje kretanje u mom životu. Učini me osjetljivijim na Tebe kako bi Te mogao prisnije slijediti. Znam da sam još uvijek sebičan i sklon pobuni. Molim Te da mi pomogneš kako bi Ti bio poslušan, te nastavio prepoznavati Tvoje vodstvo. Trebam Te. Duše Sveti, molim Te za pomoć i utjehu danas. Tebi su poznate moje borbe, boli i tjeskobe. Hvala Ti što se moliš za mene. Pomozi mi da otpočinem u Tvojoj udobnosti danas. Pomogni mi da hodam u Tebi, Božji duše. Neka Tvoji plodovi rastu u mom životu. Ti si onaj koji ih proizvodi u meni. Ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrotu, vjernost, krotkost i uzdržljivost. Ne mogu živjeti ovako sam, trebam Tvoju pomoć. Duše Sveti, na kraju Te molim da rasvijetliš moju savjest, te spoznam sve svoje grijehe, da mognem valjano se ispovjediti, da tako očišćen mogu primiti sve Tvoje milosti. Amen. Meditacija o ranama koje smo zadali svojim bližnjima kroz Isusovu muku na Kalvariji i molitva za iscjeljenje tih rana. Dobri naš strpljivi Isuse, koji nas u svoje ljubavi obasipaš milostima praštanja. Okupili smo se pred Tobom kako bi Ti zahvalili na daru iscjeljenja situacija u kojima smo svojim zlom zadali rane svojim bližnjima. Koliko je samo takvih situacija u jednome danu? Koliko puta smo dopustili da loše mislimo o svojim bližnjem, da ga u srcu tako lako osudimo, a da zapravo ne znamo što se nalazi u njegovom srcu? Samo Ti znaš što se krije u našim srcima, a mi smo se u svojoj oholosti postavili na sudačku stolicu i osuđivali svoje bližnje. Bili smo poput Pilata kada smo svoje bližnje u svom srcu osuđivali na mučeništvo i smrt. Nakon osude oprali bi svoje ruke od njihove krvi i rekli nevini smo. Mislili smo da zaslužuju osudu, da su krivi jer su se o nas ogriješili. Đavao bi nam u srcu vikao, raspni ga, raspni ga. A mi mu se nismo znali oduprijeti, već smo osuđujući ga sebe nastojali spasiti i opravdati. Tovarili smo križeve našim bližnjima i svojom osudom, zlim mislima, ravnodušnošću, te križeve još više pritiskali. Ojadnili smo, oprosti milosrdni Isuse. Osuda u našem srcu često je rađala zlom preko našeg jezika. Riječima smo bičevali svoje bližnje, kao što su Tebe, Isuse, bičevali svezanog za kameni stup. Naše riječi zabadale su se u duhovno srce naših bližnjih, kao što su se u Tvoje tijelo zabadale željezne oštrice pričvršćene za remen bića i trgale Tvoje sveto nevino tijelo. Oprosti Isuse u našem bližnjem. Govoreći laži, izvrćući istinu, ogovarajući, lažno svjedočeći, predali smo ih na smrt, kao što je Tebe predao veliki svećenik Kajfa. Grubim riječima, pljuvajući u lica naših bližnjih, pljuvali smo u Tebe, mili Isuse. Smili se nama grešnicima. Izrugujući i omalovažavajući ih u svojim mislima, riječima, djelima, stavljali smo trnove krune na njihove glave.
tim velikim trnjem nanosili smo im bol i pustili krv niz njihova duhovna lica, kao što su tvoje lice raskrvarili vojnici nabijajući ti trnovu krunu i tukući te trskom po glavi. Iz pogrde odjevali smo im crvene haljine da nam budu na podsmijeh. O, propado smo od sramote zbog naše bezočnosti. Svojim nedjelima naprtili smo na njihova leđa tešku gredu križa i gonili ih poput krvnika na Golgotu. Gledajući njih, sada gledamo tebe. Ja sam vojnik koji te u svojem bližnjem udaram po leđima, bjesomučno rigajući teške riječi i tjerajući te da što prije tu gredu križa doneseš do mjesta svoje smrti. To teško drvo tri puta pada na tvoju glavu i tvoje tijelo, kada izmučen ne možeš više učiniti ni koraka, pa padaš na kamenito tlo Kalvarije. To si bio ti, kada sam zbog svoje ravnodušnosti tjerao svoje bližnje da čine ono što je bilo iznad njihovih mogućnosti. Smiluj se, Isuse, kralju milosrđa. Došavši na Golgotu, skinio sam te do gola u svojem bližnjem, kao da mi sve ovo do sada nije bilo dosta. Želio sam, otkrivajući i one najintimnije tajne, od njega, od tebe učiniti ruglo, kako te više nitko ne bi poželio, kako bi od mojeg bližnjeg svi odvraćali svoj pogled i svoju blizinu. U svom bijesu uzeo sam čavao i zabio ga teškim maljem u tvoj dlan. Onda, kada sam na svojeg bližnjeg podigao svoju ruku, drugu ruku privezao sam ti konopom, uprtivši svu svoju snagu i stezao sam je, ne bi li je navukao na mjesto gdje ću zabiti drugi čavao. To sam činio tada kada sam svojim riječima u manjku suosjećanja svojim bližnjem spočitavao njegove greške, uveličavao ih, kada sam, ne davajući mu utjehu, njegovu slabost učinio još većom. Osmiluj se meni, grešnom mučitelju svojeg bližnjeg. Još nije kraj. Zbog moje gladi za osvetom, za patnjom svojeg bližnjeg, sada u svoje ruke uzimam i treći čavao i zabijam ga u tvoje svete noge. Udaram tim teškim batom po tom željezu, dok oštrica čavla prolazi kroz meso tvojih stopala, zadavajući ti nesnosnu bol, a krv boja tvoje tabane. To činim jer moj bližnji ne hoda, ne živi, ne čini ono što ja želim i kako ja želim. Prigovaranjem, mrmljanjem, zabijam taj čavao toliko duboko da se i glava čavla gotovo potpuno zabija u meso tvoga stopala. Tako izmučena, sada te sa križem podižem sa zemlje i postavljam uspravno. Tako viseći, teško dolaziš do daha jer sam, razapinjujući te, toliko istegnuo tvoje tijelo da sam iščašio tvoja zapešća i ramena. Sada upireš svu svoju snagu, napinjući se na svoje noge kako bi podigao svoje tijelo da istisneš zrak iz svojih pluća. To je slika mojeg bližnjeg kojeg sam mrcvario svojom ohološću, ne dopuštajući mu da diše. Moje želje, moji prohtjevi bili su iznad svega. Ja sam odlučivao za sebe i njega. Moji planovi morali su se ostvariti, pa makar to uništilo cijeli njegov život i sve njegovo. Kopljem probadam tvoj bok. Iz njega izlazi krv i voda. Morao sam biti siguran da je moj bližnji za mene, u mom životu mrtav, da ne postoji više. Nisam ga više vidio, ni njega, ni njegove potrebe. Ubio sam ga svojim neoprostom.
zabio sam koplje u njegovo srce kada sam mu kazao, nikada ti to neću oprostiti, nikada zaboraviti. Skinuo sam ga s križa, položio u grob i na njega navalio teški kamen, misleći da je s njim gotovo. Ali nije. Ti si treći dan Isuse uskrsno. Daj da za mene mojim oprostom uskrsne i moj bližnji. Sada te molim, Isuse, dođi u ove situacije kada smo u svom životu naše bližnje vodili mučenjem do smrti na križu. Sada te molim, Isuse, dođi u sve situacije kada smo u svom životu naše bližnje vodili mučenjem do smrti na križu. Dođi, budi s nama u tim našim padovima. U svaki taj pad, u svaku ranu koju je on izazvao našem bratu ili sestri, sada donesi onu ljubav kojom si ti nosio svoj križ na Golgotu da nas otkupiš. Sada u svom srcu uzimamo svu ljubav koju prema njima imamo. Ti je, Isuse, odnesi njima. Nadopuni je svojom savršenom ljubavlju i zagrli ih. Neka u tvom zagrljaju sada nestane svaka zla posljedica našega grijeha. Neka sve njihove rane sada u tom svetom zagrljaju zacijele. Naša ljubav, usavršena u tvojoj ljubavi, neka učini da se u njihov život sada vrati radost koju smo i mi zbog svojih slabosti oduzeli. Njihova radost neka bude danas i naša radost, okupana tvojim nasmiješenim licem zbog toga što se ovdje sada događa spasenje i kraljevstvo Božije u sili i snazi Duha Svetoga u zajedništvu s tvojim i našim nebeskim Ocem. Amen. Molitva pokajanja. Gospodine Isuse, evo nas pred tobom u pokajanju skrušena srca. Sami sebi smo tajna, ali ti nas proničeš do srži, do naših najvećih dubina, i vidiš ono što je i nama skriveno. Kaže Psalam 139. Jahve, proničeš me svega i poznaješ. Ti znaš kada sjednem i kada ustanem. Izdaleka ti već misli moje poznaješ. Psalam 44. O tebi, Bože, govori, da on poznaje tajne srdaca. Što od tebe mogu skriti, Bože? Ništa ne mogu, neću i ne želim. Priznajem da sam grešan, slab, da često padam. Kajem se, Gospodine, za svaki svoj grijeh, za svaki trenutak kada sam se odmetnuo od tebe. Sve ti je znano. Svako moje skretanje, gubljenje, svaka moja ustrajnost u grijehu, sve znaš. Ali kao što vidiš moj grijeh, ti vidiš i moje pokajanje. Pogledaj, Gospodine, na moje skrušeno srce. Evo pred tobom oblačim svoje srce u kostrijet i posipam se pepelom radi svoga grijeha. Kao što se na glas proroka Jone Ninivljani obratiše i u pokajanju proglasiše post, obukoše se u kostrijet i posuše se pepelom, tako evo i ja sada činim, Gospodine, pred tobom. Primi moje raskajano srce kao prinos kada i paljenica. Zajedno sa Davidom u Psalmu 51 pred tebe prostirem svoje grešno srce i s pouzdanjem govorim. Srce raskajano, ponizno, Bože, nećeš prezreti. Kajem se za svu svoju nestrpljivost. Kajem se za mrmljanja, kajem se za prigovaranja tebi i bližnjima. Kajem se za svoju srdžbu, grube riječi, kajem se jer sudim. Kajem se za lijenost, za grijeh bluda, za ogovaranja, za svoju oholost. Kajem se zbog nevjere, nepraštanja. Kajem se jer je moje srce tvrdo, pa iz njega ne može niknuti sjeme koje spuštaš na njega. Kajem se jer sam neplodan u ljubavi, jer ne čitam i ne promišljam tvoju riječ.
Kajem se za lutanja kada sam pomoć tražio zlu, kada sam štovao tuđe bogove. Kajem se jer nemam vremena za tebe. Kajem se jer sam nezahvalan, jer ti ne dajem hvalu. Kaže Pavao u prvoj poslanici Korinčanima, doista, ničega sebi nisam svjestan, no time nisam opravdan. Moj je sudac Gospodin. Gospodine, učini me svjesnim svoje grešnosti, svoga grijeha, da se za nj mogu pokajati i primiti milost spasenja. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.